Crna Gora je nakon obnove nezavisnosti brže od ostalih u regionu ostvarila progres, kazao predsjednik Skupštine Ranko Krivokapić na sastanku o Zapadnom Balkanu u Europskom parlamentu. Krivokapić smatra i da je kvalitet procesa integracija važniji od datuma. Predstavnici Europske unije pozvali zemlje članice da što prije ratifikuju sporazum o stabilizaciji i asocijaciji kako bi Crna Gora što brže stigla do Europe. Iz Brisela naš novinar Andrijana Vukotić. Europski parlament u prijestolnici Europske unije danas je mjesto okupljanja parlamentaraca Zapadnog Balkana. Zvaničnici zapadno-balkanskih zemalja tražit će potvrdu da je Europska unija otvorena za nove članice. I predsjednik parlamenta Ranko Krivokapić kolegama i europskim čelnicima poručio da je Crna Gora spremna da iskoristi šansu da postane dio organizacije koja nudi viziju pravde i slobode bez nametanja moći. Vrijedno ispunjavamo obaveze, reformišemo pravosuđe, policiju. Krivokapić tvrdi da će zemlja lider regiona biti ona koja bude brže i kvalitetnije savladavala obaveze. Od kad smo preuzeli kormilarenje nad crnogorskim brodom, uvjereni smo da smo ostvarili najbolje prolazno vrijeme u regionu. Međutim, kvalitet procesa integracije je važniji od samog trajanja plovidbe i mi smo snažno posvećeni daljem partnerskom odnosu uz veliku zahvalnost za darežljivost i pomoć narodima i državama Europske unije. Svoju viziju europske budućnosti predstavile su i parlamenti iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Albanije, Srbije i Kosova. Podrška za Crnu Goru, ali i za naše susjede i sa predsjedavajućeg stola Europskog parlamenta. Govorimo o budućnosti zemalja koje su bile podijeljene. Sada je trenutak da se raspravlja o njihovom pridruženju u Europskoj uniji, koja poštuje različitosti, a promoviše solidarnost. Jedna od zemalja iz regiona odavno je iskoračila, no Slovenija, predsjedavajuća Europskom unijom, pozdravlja i crnogorski napredak. Crna Gora je potpisala sporazum o stabilizaciji i pridruživanju. Sada zemlje članice treba što prije da ga ratifikuju kako bi vaša zemlja brže prešla put do Europe. Dobrodošlo. Dobra saradnja između bugarskog i crnogorskog parlamenta bit će nastavljena. Bugarska je na čelu parlamentarnog fronta ovog regiona i zajedno s Crnom Gorom, koja ima parlamentarni forum, može doprinijeti bržem postizanju standarda u europskom procesu. U Belgijskom senatu upriličen je susret dvojice predsjednika parlamenta. Krivokapić i Deker najavljuju intenzivniju saradnju. Belgija će podržati Crnu Goru na putu ka Europi, jer znamo da taj put nije lak kako zbog ekonomskih, tako i političkih razloga. Uvijek ćete imati našu pomoć.